Evo s nama jedna uspješna poduzetnica koja nije slučajno na festivalu estetike, ali vi imate zanimljivu filozofiju, želite da je sve prirodno i da je sve hrvatsko. Zastupnik sam za hrvatske proizvode i imam svoj kozmetički salon, imam apartmane, bavimo se konsultingom, vježbanjem i svime ovime što je gospođa prije mene izlagala i pričala o masaži lica, masaži tijela. Tako da, vrlo je bitna i prehrana u svemu tome. Ja sve to zovem kultura življenja. Evo, onako ukratko, imamo mi seminare, držimo i edukacije, dosta smo povezani i sa Zagrebom i sa Slavonskim Brodom. Družimo se, izmjenjujemo neke svoje ideje, tematike i dolazimo jedni drugima u goste vrlo često. Hoćete li primijeniti nešto što ste danas čuli na ovom festivalu? Svakako. I poznam gospođu već dugi niz godina i ima prekrasnu jednu temu o masaži lica, o neinvazivnim tretmanima i anti-age masaža lica. Jako dobro. Inače sama ju primjenjujem ju na svojim klijenticama i mogu vam reći da je učinkovita. Da. Super, hvala puno. Molim. Hvala.